prije nego što je počela kampanja, javno na svom kolegiju javno rekao, svako od kandidata ko zatraži kakav podatak, da ga sve stave na stol, da svi imaju uvida. Ja moram javno reći, jedina osoba koja se zainteresirala za ono što se u gradu događa bio gospodin Radić i HDZ i prihvatio je najveći dio projekata koje grad nije završio. Jesam. Onda ti možeš se da ide. Hvalio sam te posebno. U mandatu Vrkića, kojem evo nakon 8 godina mandata zahvaljujem na svemu što je uradio za Osijek, za građane Osijeka, zahvaljujem županu Anušiću također na partnerstvu i na angažiranom radu protekle 4 godine u partnerstvu sa našom vladom. Zahvaljujem ministru Butkoviću, Hrvatskim cestama na važnom projektu, projektu vrijednom 93 milijuna kuna, projektu na, kako se ovdje kaže, Čepinskoj cesti, dakle, vrlo važnom prometnom čepu koji će biti riješen sa velikom investicijom od 93 milijuna kuna, financirana 85% sredstvima iz europskih fondova, 15% Ministarstva prometa, koja će omogućiti kvalitetniji život i prohodniji promet ovdje u Osijeku. Zasigurno primamiti i jedan važan instrument, a to je takozvana regionalna karta potpora. Vi se sjećate da smo imali jednu po nama lošu, nekvalitetnu statističku podjelu Hrvatske na jadransku i na kontinentalnu. Sada imamo 4 regije statističke, dakle Jadranska, Panonska, Sjever i Zagreb. I potpore za gospodarstvo, za ulagače, sada više neće biti iste ako ulagač želi investirati 3 km od grada Zagreba ili ako želi investirati u Osječko-baranjsku županiju. Dakle, prije je bilo svima 25%. Sada te potpore idu sa 25% na 50% za Panonsku Hrvatsku, to je 5 slavonskih županija, Bjelovarsko-bilogorska, Sisačko-moslavačka i Karlovačka, sa 25 na 50 za sjever Hrvatske, s 25 na 40 za obalne županije, za Jadransku Hrvatsku i za čak i grad Zagreb, pobjednik u ovoj priči, sa 25 na 35. To se odnosi i na velike potpore. Ogromni iskoraci koji pokazuju koliko je naša vlada privržena razvoju Slavonije, Baranje i Srijema i u tom pogledu, evo zahvaljujem svim našim zastupnicima koji su u saborskoj raspravi pokazali koliko traje projekt razan. Važan, posebno zahvaljujem gospodinu Ivanu Radiću. Kao što znate, vodio se takozvani trijalog. Trijalog je gdje je tu u Portugal kao predsjedajući vijeća, komisija, Europski parlament. Postignut je dogovor, danas je prezentacija finalnih tekstova na razini stalnih predstavnika u Briselu. Plan je da ta uredba stupi na snagu početkom srpnja. Mi ćemo naravno na politički način o tome razgovarati u Briselu. Zalagali za ovakav okvirni dokument koji će omogućiti slobodu. Mi se nadamo da, kao što vidite i kod nas, evo, epidemija ipak postupno mijenjava. Vidimo da su i brojevi i za jučerašnje podatke ohrabrujući, oni su na prije 7 dana, na prije 14 dana. Idemo izrazito ubrzanom dinamikom naprijed. Podaci koje smo kompilirali od sinoć je da se jučer je bio biti rekordni dan u procesu cijepljenja, 57 tisuća doza je utrošeno, a danas ćemo biti na 1.149.000 ljudi koji su dobili prvi dozu. Što znači da ćemo po mom čvrstom uvjerenju, s obzirom da će cjepiva biti dovoljno tijekom svibnja i lipnja, sigurno dostići onaj cilj o kojem sam govorio, to je između 50 i 55% odrasle populacije do 30. lipnja. Dakle, mi tu govorimo o otprilike 1.656.670 ljudi. Milijarda kuna, da smo održali javne financije vrlo kvalitetno, vrlo stabilno, osigurali plaće, osigurali mirovine, osigurali covid dodatak umirovljenicima, povrat poreza realiziran tijekom svibnja, prema tome država funkcionira u vrlo napregnutim okolnostima. HDZ Osijeku ima novog gradonačelnika,
načelnika, nastavnika gospodina Vrtića, to će biti Ivan Radić. Ivan je imao sjajnu kampanju, pokazao se kao kvalitetan i vrlo snažan zagovaratelj i Osijeka i Slavonije kao saborski zastupnik. Imao je jako dobar program u kombinaciji sa županom Anušićem. Mislim da su ostvarili ogromnu potporu u cijeloj Osječko-baranjskoj županiji, a i ovdje u gradu Osijeku. Nama je to posebna velika čast, dobiti povjerenje u Osijeku. To je, koliko ja znam, uz neku malu pauzu, negdje u ovih 30 godina, ali to nije bilo u vrijeme izravnog izbora gradonačelnika, premijera za Hrvatsku demokratsku zajednicu. U konačnici pokazuju jednu snagu stranke na istoku Hrvatske. Ovdje smo mi na razini općina i gradova, koliko sam ja upamtio, a Ivan će nam ispraviti oko 25-37 jedinica već sada, a borimo se za još. Svima što su došli u Osijek, grad, nažalost, onaka slika koja govori o gradu Osijeku, da je to zapušteni grad, današnji dan i dolazak ovakve visoke delegacije dokazuje da grad Osijek nije zapušten grad. Vukovar, Osijek je ostao nepokoreni grad i u vrijeme mira Osijek je bio jedan od domaćina koji je predvodio u mirnoj reintegraciji jedinoj uspješnoj mirovnoj misiji u svijetu.